Ja duši rad tvoj spase u pokoj, sohranja ja i oblaženje žizni, ja že o tebe celo vjeko ljuče. Odpojiši tvoj gospodin, jedan ti izjati tvoju pokojevaju ja, u pokoji duši rad tvoj, jako je. Slava Otcu i Sinu i Svijetomu Duhu, Ti jesi Bog, što šedi vadi, uzi okovani, razrešivi. Sami duši rab svojih u pokoj, nije i prisno, i vo vijeki vjekova min. Jedina čista ja i neporočna ja djevo, Boga bez sjemene roša ja, moli spasti si ja. Duša mi, pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo Ti se usliši, pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za upokojenje duša, usudi slugu Božih nevino postradalih žrtava ustaškog terora, Delića jame koji ovdje leže, i da im bude oprošteno svako sagrešenje voljno i nevoljno. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo da Gospod Bog uvede duše njihove tamo gdje pravednici nalaze pokoj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Milost Božiju carstvu nebeskoj oproštaj grijehova njihovih, od Hrista besmrtnog cara i Boga našega molimo. Podaj Gospodi, Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Bože duhova i svakoga tijela koji si smrt satro i đavola besnažio život svijetu Tvome darovao, Ti sam, Gospode, upokoj duše, usnuli slugu svojih, nevino postradali žrtava ustaškog terora, Delića jame koji ovdje leže, u mjestu svijetu, u mjestu cvjetu, u mjestu odmora, odakle odbježe svaki bol tuga i uzisanje, svaki grijeh što su učinili riječ ili djelom ili mišlju, kao dobri Bog oprosti im, jer nema čovjeka da žive da neće zgriješiti i sjedni bez grijeha. I pravda je Tvoja pravda vječna i riječ je Tvoja istina, jer si Ti vaskrsenje i život i pokoj usluji slugu svojih. Hriste Bože naš, i Tebi slavu nosimo sa beskočetnim Tvojim ocem i presvetim i blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i uvijek koje vjekova. Česnješu i heroje, slanješu i bez sranjenja, serafim, bez isljenja, bogoslova rošu i usušu i bogorodicu Tija veličajem. Slava Tebi, Hriste Bože, nado naša, slava Tebi, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek koje vijeku, amin. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Hristos, istin Ti, Bog naš, koji vaskrsao iz mrtvih, zastojički molitvam prešte svoje materi, sveti slani, svehvalni apostola, prepodobni bogonosti Otac naši i svih svetih duše, usluli slugu svojih nevino postradali žrtava ustaškog terora, koji se od nas preseliše da naseli u naselja pravednih u naručju Avramovom, da upokoji vrsti među pravedne, kao blagi čovjeko ljubiv. Amin. Blažen mu slučju podaj Gospode vječni pokoj, uslujim slugama svojim, nevino postradalim žrtvama ustaškog terora, i sotvorim vječnuju pamijat. Vječnaja pamijat, vječnaja pamijat, vječnaja pamijat, vječna ja pamijat.
вечная память, вечная память, вечная память, вечная память. Бог души некий простый, некий милосердный.